najbrža i najkremastija šlag tortica, sastojci potrebno je 600 g šlag krema i fil, 200 g mlevenog keksa 2 fil, desetkom napolitanki 100 crne čokolade 3 fil, 2 banane 100 g bele čokolade priprema šlagu umutiti sa vodom i staviti u zamrzivač dok pripremite sve za filove. Napolitanke nožem iseckati. Crnu i belu čokoladu također iseckati nožem banane također sasetkati na kolutiće i polukolutiće. Šlag podeliti na tri dela. U jedan staviti banane i belu čokoladu, staviti u zamrzivač da se steže. Zatim u drugi deo staviti napolitanke i crnu čokoladu. Staviti u zamrzivač. U treći deo dodati keks i lepo izmešati da se keks lepo sjedini sa šlagom uzeti duguljastu tacnu i lepo rasporediti deo sa keksom ravnomerno zatim preko tog dela ravnomerno naneti deo sa napolitankama preko njega deo sa bananama staviti torticu u zamrzivač da se lepo stegne i ohladi pa seći i poslužiti za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe